Ovaj put poznata violončelistica odlučila se za ponešto drugačiji repertoar, pa će se prvi dan ljeta dočekati uz romsku glazbu. Pripreme su krenule već u prosincu prošle godine. Ovo je bio program koji se desio iznenada u mojoj glavi, da bi ja to voljela svirati, tu romsku glazbu. I jednostavno kako se desilo iznenada, tako se ova ekipa preko noći doslovce srećom ukupila, nekako se sve posložilo. S istim su programom prethodno nastupali u Zagrebu i Osijeku, a potom su odlučili, pojašnjava Ana, vidjeti kako će na isto reagirati dubrovačka publika. Glazba je ljubav, glazba je emocija, ona nema nikakvu barijeru. Ovo je glazba koja se cijelom svijetu izvodi, romska izvorna glazba. Neke kompozicije ne bi svirala u Dubrovniku iz romske glazbe, ali neke bi svirala. Na koncertu će se Ani pridružiti niz umjetnika, među njima se nalazi njen brat Mario. Do sad je, kaže, već nastupao u Dubrovniku, no ova je prigoda ipak drugačija. Mogu reći da sam izuzetno sretan, moram ponoviti to još jedan put, jer općenito jako volim cijelu našu Dalmaciju. Tako i ovdje u Dubrovniku, gdje imam puno prijatelja, dragih ljudi i u biti sam sretan i to mi je jedno novo iskustvo, ne? Još nisam svirao u 5 ujutro, ne? Barem ne u ovakvim uvjetima. Rucneri su dosta često nastupali skupano, nisu nam otkrili tko vodi glavnu riječ. Nema šefa. Mama i tata, ne? Da. Ali oni sva sreća nisu tu, tako da. U Dubrovniku pak do sad nije nastupao poznati pjevač koji se bavi raznolikom glazbom, poput primjerice Savdaha, no ovaj put u nešto drugačijem izdanju. Najjačemo izvesti našu zajedničku pjesmu, to je bila Ljubav iz filma Cigan lete i nebo, zapravo to je jedna stara ruska ciganska romansa koju smo mi obradili na svoj način. Sam koncert ne bi bio potpun bez energičnih i uvijek dobro raspoloženih bivših članica Lada. Mi već jako volimo dugo te romske pjesme, čak smo skidali, ove kolegice Zaga jako spretno u tome, pa smo skidali pjesme iz filma Cigani lete u nebo, tako da mi već dugo godina pjevamo. I onda se javila Ana sa tom idejom i krenuli smo u akciju i evo nas sad u Dubrovniku. Treme pred nastup, priznaje, ipak ima. Dubrovnik je Dubrovnik, jel? Tu morate imati respekta i malo treme. A kad stanemo na pozornicu, kad krene glazba, onda već imamo drugu koncentraciju i više nema treme. Složna je euforična ekipa, romska glazba i naravno Ana Rucner. Za očekivati je koncert za pamćenje.